jedan put ispričavam svim kolegama što smo zakasnili. Viša sila je bilo pitanje. Moj današnji zadatak je predstaviti smjernice za postupanje pri ekološkim incidentima, prvenstveno naših kolega pripremnih epidemiologa. Zadatak taj sam dobila ja, jer jedina ja od ovih ovdje grupe autora, nisam subspecijalist zdravstvene ekologije, međutim kao i što većina vas nije subspecijalisti zdravstvene ekologije, vi svi također postupate pri ekološkim incidentima na području vaše županije. Iz tog razloga što većina nas nismo subspecijalisti zdravstvene ekologije, a dužni smo po Ustavu i po zakonima u našoj državi reagirati kad nas Državna uprava za zaštitu i spašavanje pozove, pojavila se potreba za ovakvim smjernicama. Grupa autora je na kraju nastala ovih 4 uz pomoć kolegice iz Ministarstva zdravstva, to je ova posljednja ovdje navedena. Nakon što je velika grupa u početku formljena, polako odustala. Ostali su oni najuporniji i s ovog mjesta trebam svakako zahvaliti kolegici Matijani Jergović iz Zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar, kolegi Mati Lakiću iz ravnatelju Dubrovačko-neretvanske županije, svakako kolegi Pavlu Jeličiću iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a ja sam tu više bila kao koordinator i neko ko je dalo neko svoje skromno mišljenje o postupanju, s obzirom da sam imala dosta iskustava na terenu, a ekologija mi nije subspecijalnost. Sadržaj ovih smjernica se prvenstveno odnosi na nekoliko glavnih poglavlja za koje vjerujemo da će vam pomoći pri vašem svakodnevnom radu na terenu. Smjernice smo koncipirali tako da svatko od nas koji izađe na teren taj papir ponese sa sobom i unutra pogleda onako kratko i jasno što mu je raditi na terenu. Znači, smjernice imaju svoje određena glavna poglavlja koja opisuju svrhu, područje primjene, odgovornosti, odnosno zašto smo mi dužni izaći na teren kad se radi o ekološkom incidentu, naziv i definicije, tu su kriteriji za izlazak na teren, hodogram aktivnosti prije izlaska na teren, što mora sačinjavati epidemiološki izvid, zatim procjena rizika, planiranje odgovora i aktivacija odgovora, naravno izdavanje preporuka, izvještavanje o incidentu i prilozi. Prilozi su nešto što će nam eventualno nešto razjasniti, nešto od ovih prvih glavnih 6 aktivnosti. Koji su to prilozi? To su biološki agensi 4. skupine, telefonski brojevi za kontakte, glavni kontakti, to je algoritam za procjenu odabira prikladne zaštitne opreme, zatim postupanje kod sumnje na kemijski kontaminant u unutarnjem zraku, postupanje u slučaju kemijskih nesreća, postupanje u slučaju utvrđivanja opasnog otpada, procjena rizika, komunikacija između dionika, izvještaj o izvanrednom događaju, komunikacija prema javnosti, te naravno zakonska regulativa koja se odnosi na kemikalije i biocide. Svrha je opisati na pregledan način kako liječnik, epidemiolog, pripremni epidemiolog ili uži specijalist zdravstvene ekologije, djelatnik Zavoda za javno zdravstvo treba postupati u slučaju ekoloških incidenata. Znači, smjernice propisuju postupke kako bi na ujednačen način svi na terenu radili. Taj, naravno, postupak treba biti usaglašen na razini Hrvatskog epidemiološkog društva, što znači da nakon što ja danas ove smjernice prezentiram, mi ćemo vam te smjernice poslati mailom i svi ćete to pogledati, dati svoje mišljenje na te smjernice. Kad se onda smjernice budu gotove, kad se uključa vaše mišljenja, na to daje svoj potpis ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a nakon što se on to usaglasi i potpiše, smjernice moraju ići u Ministarstvo zdravstva, u krizni stožer Ministarstva zdravstva, potpisati ih mora Ivan Medved koji je predsjednik kriznog stožera Ministarstva zdravstva. Područje primjene naravno u zavodima za javno zdravstvo, znači nakon što mi izađemo na teren, kako komuniciramo sa dionicima,
Naravno, sva postupanja koje mi provodimo na terenu u slučaju ekoloških incidenata se moraju provoditi nakon isključivanja eksplozivnosti, zapaljivosti i radioaktivnosti od strane nadležnih institucija, to je MUP, javne vatrogasne postrojbe i Državni zavod za radiološku i nuklearnu sigurnost. Naravno, treba isključiti biološke agenske skupine 4. Područje odgovornosti pokriva sve zakone i pravilnike zbog kojih mi moramo ovaj posao obaviti. To je od Zakona za zdravstvene zaštiti preko procjene rizika od katastrofa za Republiku Hrvatsku, Zakona o sustavu civilne zaštite te plana zaštite i spašavanja za područje Republike Hrvatske. Znači, mreža zavoda imenovana je za ovlasti uzorkovanja i analiza u tom planu. Naravno, tu postoje odgovornosti na razini Zavoda za javno zdravstvo. Hrvatski zavod za javno zdravstvo je koordinator postupanja i obavještavanja, Ured ravnatelja nadležnog Zavoda za javno zdravstvo i zamjenik ravnatelja za stručne poslove na razini županije, tu je pripravni epidemiolog zavoda, voditelj službe za epidemiologiju, voditelj službe za zdravstvenu ekologiju, neki zavodi imaju laboratorije za izvanredna stanja, naravno ukoliko postoje odgovoran je i on, te djelatnici koji su ovlašteni za uzorkovanja prema matrici odgovornosti unutar zavoda. Naravno, odgovornost postoji i ostalih dionika prema područjima. Mi znamo da kod nas ekološke incidente pokriva više ureda državne uprave, kemikalije, biocide pokriva Ministarstvo zdravstva, pesticide Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo zdravstva, zagađenje voda Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo zaštite okoliša i prirode, incidente u veterinarstvu Ministarstvo poljoprivrede, nesreće i otpad Ministarstvo zaštite okoliša i prirode, nesreće u transportu Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture, Ministarstvo unutarnjih poslova sudjeluje u osiguravanju kod svih incidentnih situacija, Ministarstvo obrane isto tako u katastrofama, to smo vidjeli i kod poplave, nažalost. Zatim Hrvatski toksikološki zavod, on je savjetodavno tijelo svih upravnih tijela, što se tiče njegovog područja, isto tako županijski i gradski krizni stožer, koji su odgovorni u rješavanju svih incidenata od lokalnog značaja. Naziv i definicije, ekološki incident je neočekivana pojava bilo prirodnog, bilo civilizacijskog podrijetla sa potencijalno mogućim opasnim posljedicama za stanovništvo ili štetnim ili odgođeno štetnim učinkom na okoliš, izazov za kapacitete hitnog odgovora zahvaćene zajednice. Tu je naravno definicija ekološke katastrofe i definicija izvanrednog stanja. Mi u sustavu moramo reagirati u svim tim slučajevima. Koji su kriteriji za izlazak epidemiologa na teren? Mi informaciju u najvećem broju slučajeva dobivamo od Državnog ureda za zaštitu i spašavanje. Bilo da Državni ured za zaštitu i spašavanje nas zove direktno ili nas zove preko uprave zavoda. Isto tako, epidemiolog je dužan o svemu tome obavijestiti ravnatelja, odnosno zamjenika ravnatelja za stručna pitanja, a ukoliko obavijest nismo dobili o incidentu od Državne uprave za zaštitu i spašavanje, nismo dužni obavijest koju smo primili proslijediti Državnom uredu za zaštitu i spašavanje. Naravno, epidemiolog ne izlazi nakon svake obavijesti, ili sami znate da ste puno puta zvani za stvari koje nemaju veze sa Zavodom za javno zdravstvo i ne postoji nekakva opasnost za zdravlje i za okoliš. U svakom slučaju, nakon svake informacije o incidentu treba napraviti nakon temeljitih konsultacija unutar Zavoda i sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo procjenu da li se na teren izlazi ili ne. Nakon što je donešena odluka o izlasku na teren, onda u tom slučaju se obavještava Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Mi, Ministarstvo zdravstva, ne obavještavamo, već je to zadaća Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Sve te informacije teku dvosmjerno u realnom vremenu i moraju se bilježiti.
U smjernicama smo kao priloge dodali kontakte. Nakon dugog razgovora međusobno smo zaključili da ne previše telefonskih brojeva samo smeta. Razmišljali smo o tome da li da dodamo i brojeve telefona pojedinih inspekcijskih službi. Međutim, mi nismo pozvani na to da dižemo inspektora da odlazi s nama na teren, već to mora napraviti Državna uprava za zaštitu i spašavanje. Odlučili smo se za ovaj broja. Znači, Državna uprava za zaštitu i spašavanje, preko nje mi tražimo inspekcijske službe. Tu je pripremljen epidemiolog Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kojeg smo dužni obavijestiti nakon incidenta našeg u županiji, odnosno u gradu. Također obavještavamo voditelja službe za zdravstvenu ekologiju, tu sjedi kolega Pavle Jeličić. Bio je dobar pa je dao i svoj broj mobitela, prema tome bez obzira šta se dešava, ako smatrate da trebate izaći, možete kolegu Jeličića nazvati na ovaj broj. I tu je naravno pripravni toksikolog Hrvatskog toksikološkog zavoda koji ovdje je napisan njegov broj telefona. Isto smo još posložili one za koje smatramo da bi trebali biti obavješteni, ovisno naravno o veličini incidenta, to su vaš ravnatelj, zamjenik ravnatelja, lokalni stožeri i to ćete si brojeve telefona sami upisati. Znači na listi ste dobili one za koje smatramo da moraju biti obavješteni, a vi ćete onda svaki svoju županiju upisati svoje brojeve telefona. Koji je hodogram aktivnosti prije izlaska na teren? U svakom slučaju Državna uprava za zaštitu i spašavanje i pripremni epidemiolog su stalno u međusobnoj komunikaciji. Prije nego što izađe na teren, epidemiolog mora prikupiti dodatne informacije, obavijestiti nadležne, procijeniti potrebu izlaska na teren u komunikaciji sa nadležnjima, obavijestiti Hrvatski zavod za javno zdravstvo, sazvati tim, to znači inženjera ili tehničara službe za zdravstvenu ekologiju, mora evaluirati kapacitete za odgovor, da on to može ili to ne može, da on ima opremu za to ili nema. Svakako izvještiti o planu aktivnosti svih dionika, svoje nadređene unutar zavoda, obavijestiti Hrvatski zavod za javno zdravstvo i naravno zatražiti pomoć u slučaju da smatrate da to ne možete sami riješiti. Provjeriti, pripremiti uređaje, opremu i pribor za mjerenje, ako ga imate, to ovdje ne piše, međutim to kad smo radili ove smjernice, onda smo shvatili da u stvari postoji jedan jedini zavod koji je jako dobro opremljen, jedan zavod koji je malo lošije opremljen i nas većina koji uglavnom nismo opremljeni. Treba provjeriti prije izlaska na teren potrebnu radnu dokumentaciju, radne upute, zapisnike, kontakte i provjeriti potrebnu zaštitu opremu i pripremiti vozilo za teren. Što obuhvaća epidemiološki izvid? Prilikom dolaska na mjesto incidenta, naravno ako postoji potreba, treba obući zaštitnu opremu. To prema tome, kad vam bude javljeno o čemu se radi, ćete procijeniti da li vam ta zaštitna oprema treba ili ne. Svakako treba jasno i glasno istaknuti i zapamtiti kad se izlazi na teren, da se u zatvorene prostore nikad ne ulazi dok policija ne utvrdi da je ulaz siguran, da je utvrđena dovoljna količina kisika i provjerena razina eksplozivnosti. Naravno šta svaki epidemiološki izvid uključuje, pa tako i ovaj, to je utvrditi narav događaja, izvora i uzroka i naravno fotografirati zatečeno stanje. Danas vi imate telefone koje mogu fotografirati, za to vam ne treba nekakva specijalna oprema, međutim većina nas i za svoj redovni rad ima na svojim službama za epidemiologiju fotoaparate, tako da mislim da to nije neki problem. Također, epidemiološki izvid obuhvaća koordinaciju s nadležnim tijelama na toj lokaciji na kojem se nalazimo, na kojoj se dogodi incident, komunikaciju sa službom za zdravstvenu ekologiju, Hrvatskim toksikološkim zavodom, radi utvrđivanja prioritetnih uzorkovanja i analiza. Uzimanje uzoraka ili provjera parametara koji se odnose na razne toksične spojeve u zraku, obuhvaća obavezno fotografiranje tijeka uzorkovanja i izradu zapisnika o uzorkovanju. Lokaciju uzorkovanja je potrebno zabilježiti koordinatama,
To nije problem ako vam se lokacija dešava u nekakvom gradu, onda vam koordinate ne trebaju, ako se nešto desilo u nekoj ustanovi, na nekoj točnoj adresi. Međutim, ako ste negdje na terenu vani, na nekakvoj ledini ili u polju ili u šumi, onda vam te koordinate gdje kako trebaju. Danas svi imamo pametne telefone, pitanje je bilo da li to znači da svi moramo imati GPS uređene, znači svi pametne telefone, uglavnom većina nas ima. Vi samo stisnete lokaciju, držite lokaciju na pametnom telefonu i pokazat će vam se koordinate. Prema tome to ne bi trebalo biti neki problem. Mislim, ako neko u zavodu nema pametni telefon, da ne bi trebao biti nekakav trošak zavodu da nabavi pametni telefon, barem za pripravnog epidemiologa, ako ga već nemaju ostali u zavodu. Ukoliko je, naravno, prilikom uzorkovanja prisutan i inspektor, nadležni bilo MUP-a, bilo Ministarstvo zaštite okoliša, prirode, Ministarstvo zdravstva i tako dalje, obično o tome o kojem se incidentu radi. I ako je uzorak uzet uz njegovu suglasnost, onda svakako inspektor potpisuje također zapisnik o uzorkovanju. Moramo se pohvaliti da smo napravili registar laboratorijskih pretraga Službe za zdravstvenu ekologiju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar i županijskih zavoda. Znači, to je registar svih pretraga županijskih zavoda. Link se nalazi na stranama Hrvatskog epidemiološkog društva, ovdje je taj link. Zašto je to potrebno? Pa iz prostog razloga, ako je broj pretraga koje radi vaša služba za zdravstvenu ekologiju mali i mislite da vaša služba za zdravstvenu ekologiju ne može identificirati uzorak, odnosno toksičnu tvar, onda ćete na tom linku pronaći zavode koji to eventualno mogu i međusobno iskomunicirati dostavu i analizu uzoraka. Vi svi morate na taj link pogledati za vaše službe za zdravstvenu ekologiju da li su unešene sve one laboratorijske pretrage, odnosno metode koje vi provodite. Već smo imali s nekih zavoda prigovore da nije sve upisano. To se radilo, moram priznati, dosta brzo, unazad mjesec dana, tako da lako postoji mogućnost da je nešto zaboravljeno da se unese, pa vas lijepo molim da svatko od vas još jedanput provjeri. Kažete vašim voditeljima službi za zdravstvenu ekologiju da otvore taj link i na tom linku provjere da li su sve one metode i parametri koje oni rade u svom laboratoriju zaista i unešeni. Za one koji misle da nisu, treba se javiti kolegi Pavlu Jeličiću i reći, dati svoj prigovor da to i to što se na vašem zavodu u službi za zdravstvenu ekologiju radi nije unešeno. Naravno, nakon što se utvrde činjenice, potrebno je procijeniti rizik za zdravlje i okoliš kao osnovu za odgovor na ekološki incident. Treba procijeniti razinu događaja u odnosu na nastalu štetu, procijeniti razinu događaja u odnosu na ugroženost zdravlja, da li ima mrtvih, stradalih, očuvanih, ugroženih. I naravno, da se vrlo često radi o specifičnim situacijama, vjerujem da je tu vrlo često potrebno konzultirati stručnjake iz Hrvatskog toksikološkog zavoda. Za procjenu rizika koristi se tablica matriksa rizika koju smo isto dali u prilozima. Šta obuhvaća procjena rizika? Obuhvaća klasifikaciju posljedica, vjerojatnost nastanka posljedica, klasifikaciju rizika. Svi ti onda brojevi se unose u tablicu matriksa procjene rizika. To izgleda ovako. Znači u ovu tablicu ćete unijeti vrijednosti iz tablice klasifikacije posljedica, gdje vam je sve objašnjeno, iz tablice vjerojatnosti nastanka posljedica i iz tablice klasifikacije rizika. To ovako zvuči komplicirano, ali kad pogledate tablice nije komplicirano. Znači iz ove tri tablice ćete unijeti u onu prvu tablicu procjenu matriksa rizika, pa ćete onda moći procijeniti konačno procjenu rizika koristiti za izradu izvješća, odnosno planiranje daljnjih aktivnosti. Naravno, znači, planirate i aktivirati odgovor, to znači procijeniti rizik i nakon toga uključiti druge dionike ako smatrate da je potrebno. Uključivanje drugih dionika ne radite sami, nego to su uglavnom druge inspekcijske službe, druga ministarstva i oni koji će eventualno sudjelovati na sanaciji štete. To
radite nakon što napravite međusobne konzultacije unutar zavoda i nakon konzultacije s Zavodom za javno zdravstvo, a uključivanje drugih dionika se radi preko centra 112. Zašto? Zato što su i drugi dionici dužni odgovoriti kad ih zove centar 112, isto kao što smo dužni i mi. A ako idete nekakvim međusobnim komunikacijama, onda vam se može dogoditi da vam inspekcijske službe odbiju izaći na teren i izdati rješenje. To se naravno nama jedanput dogodilo, zato tako govorim. Izdavanje preporuka se radi na temelju svih relevantnih čimbenika koje prikupimo za vrijeme epidemiološkog izvida, nakon procjene rizika i nakon što su nam završene laboratorijske analize. Izdavanje preporuka ne radi isključivo epidemiolog sam, to se radi na razini zavoda, naravno u konzultaciji sa službom zdravstvene ekologije. Izvještavamo prema Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, izvještavamo prema drugim državnim tijelima ako nas oni zatraže. Mi smo dužni izvještaj napisati Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, nismo dužni izvještaj napisati nikom drugom ukoliko od njega ne dobijemo pismenu zamolbu. Naravno, ako će vaš lokalni stožer, bilo županijski, bilo gradski, od vas tražiti izvješće, naravno da ćete ga napisati, ali u dogovoru sa vašom upravom. Šta je potrebno napraviti prilikom izvještavanja? Opisati incident, koja je vrsta, mjesto događaja, podatke o eventualnim posljedicama za zdravlje ljudi i razvoj utjecaja na okoliš i naravno mjere koje se poduzimaju za ublažavanje ili uklanjanje posljedica. Navesti treba institucije i službe koje su u tome sudjelovale, način izvještavanja uglavnom ide elektronskom poštom, ako vas neko zatraži poštom sa urudžbenim brojem šaljite i tako. Anketa kojom se izvještava Hrvatski zavod za javno zdravstvo je također dio ovih smjernica kao prilog 9. Isto tako treba, ako se radi o većem incidentu za koji smatrate da može imati ugrozu na veći stanovništvo vaše grada ili županije, komunikacija sa javnosti je također opisana u prilogu 10. Što sadrži anketa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo? To je ona koju smo malčice modificirali, ista je ona koju ste dobili prošle godine kad smo izvještavali o incidentima koje smo imali na terenu. Ona sadrži mjesto incidenta, županija, grad i općina, početak i trajanje događaja, vrstu incidenta, opis incidenta, datum i vrijeme obavijesti Zakona za javno zdravstvo, to smo naknadno dodali, smatram da je vrlo bitno kad je Zavod za javno zdravstvo obaviješten. Zatim, da li je nalog za uzorkovanje, da li postoji, da li je uzorkovanje išlo po nalogu nadležnog epidemiologa ili nadležne inspekcije ili nekog drugog djelatnika Zavoda za javno zdravstvo, koji su uzeti uzorci, koji laboratorij Zavoda za javno zdravstvo radi analize, kakav je utjecaj na okoliš, također da li postoji mogućnost utjecaja na zdravlje izložene populacije, ime i prezime epidemiologa, ime i prezime ekologa. Kao prilog smo stavili i algoritam za procjenu odabira prikladne zaštitne opreme. Jedina zaštitna oprema koju većina nas ima je ona zaštitna oprema koju smo dobili kad je bilo riječ o eboli. Znači ono što je onda nabavljeno dok je bila ebola, to je većina, to je uglavnom to što mi imamo. Neki zavodi za javno zdravstvo veći su malo bolje opremljeni, ali većina nas nije. Naravno, kao prilog smo dodali postupanja kod sumnje na kemijski kontaminant u unutarnjem zraku. Zatim smo dodali postupanje u slučaju kemijskih nesreća, postupanje u slučaju utvrđivanja opasnog otpada. Zatim prilog je i komunikacija između dionika, da znate ko treba osigurati mjesto, koliko se zove. I još jednom ponavljam, komunikacija između dionika je najbolje da ide preko centra 112. Naravno da postoji komunikacija između dionika na razini suradnje različitih institucija i postoji komunikacija unutar sustava za javno zdravstvo, unutar naše ustanove, obavezno obavijestiti kad pripravni epidemiolog dobije
poziv zbog ekološkog incidenta, obavezno je obavijestiti zamjenika ravnatelja za stručna pitanja, a ako nam ravnatelj nije stručna osoba, ako je ravnatelj stručna osoba, onda se obavještava ravnatelj, mislim stručna osoba zdravstvenog usmjerenja. Također obavezno obavijestiti službu za zdravstvenu ekologiju zbog koordinacije oko uzorkovanja i Hrvatski zavod za javno zdravstvo, a prema potrebi Hrvatski zavod za toksikologiju. Također postoji način na koji smo saželi komunikaciju prema javnosti. Mi uglavnom sudjelujemo u pripremi izjava za javnost, rijetko dajemo sami izjave za javnost, jedino ako nas o tome ovlasti uprava našeg zavoda. Sudjelujemo u pripremi priopćenja za medije i naravno moramo u svakom slučaju znati odgovoriti ako nas neko pita na tko, što, gdje, kako, kada, kako i zašto. I kao zadnji prilog smo stavili zakonsku regulativu koja se odnosi na kemikalije i biocide. Znači u početku imate zakonsku regulativu koja se odnosi na vaše odgovornosti i odgovornosti Zavoda za javno zdravstvo, a ovdje na kraju je zakonska regulativa koja se direktno odnosi na ono zbog čega izvodimo na incident. Tu prvenstveno zakon o kemikalijama sa pripadajućim pravilnikama, zakonom o biocidnim pripravcima i naravno pravilnik o graničnim vrijednostima izloženosti opasnim tvarima pri radu sa biološkim graničnim vrijednostima. Naravno uredbe Europske unije na temelju kojih su svi ovi naši zakoni usaglašeni. Evo, to bi bilo od mene ukratko. Nastavila sam se držati vremena pa sam ovo pretrčala iz onog zadnjeg dijela. Vi ćete dobiti na mail, svi vi koji ste ostavili svoje mail adrese u našem Hrvatskom epidemiološkom društvu i moći ćete dati svoje primjedbe i naravno postaviti pitanja. Lako moguće da smo mi možda nešto što vi smatrate da je bitno zaboravili, pa ćemo onda na temelju tog pitanja probati ove smjernice još i